Nije da baš prečesto zatrpa, ali možete preimenovati više fajlova odjednom. Inače, ako imate više fajlova sa istim nazivom, a da su iste vrste, neće vam dozvoliti da dodijelite ta dva ista imena. Recimo, ovo su oba dvoje MP3 fajlovi i ako ih poželim nazvati primjer, reći će mi da ne može i nudi mi da dodam broj 2. Da su različitog tipa, mogli bi. Znači, označite sve fajlove koje želite preimenovati, idete desni klik na njih i rename ili preimenuj i otkucate ime koje želite, recimo stavit ćemo ovdje pjesma i kada stisnete enter, svi će fajlovi dobiti naziv pjesma, ali će se redni brojevi porediti od prvog do zadnjeg fajla. Ako ti je ovaj tutorial pomogao, prijavi se na moj kanal jer snimam zanimljive i brze tutoriale o hardveru i softveru, a svakako podrška dobro došla. Hvala!